Znate li razliku između šampanjca i pjenušca? Šampanjac je isključivo ono pjenušavo vino koje je proizvedeno u francuskoj regiji Šampanji od sorti grožđa Pinot Noir, Meunier i Chardonnay. Ja ću danas kušati jedan pjenušac proizveden od sorte Malvazija, a opisat ću ga organoleptički koristeći terminologiju Hrvatskog somelje kluba. Ovo vino kristalno je bistro, slavnato žute boje, sa zelenkastim ocijajima, te sa prilično brojnim i ustrajnim sitnim mjehurićima. Miris ovoga vina je prilično izražen i fine kakvoće, a u njemu dominiraju voćne i cvjetne arome. Razaznajem arome jabuke, marelice, breskve, agruma, cvjetova akacije i cvjetova breskve, pa mogu reći da je kompleksnost mirisa ovoga vina prilično bogata. U ustima ovo vino je suho, prilično toplo i meko, vrlo svježe te ukusno, srednjega tijela, u ustima je uravnoteženo te prilično trajno. Sveukupno vino je skladno i poslužila bi ga na temperaturi od 5 do 7 stupnjeva Celzijusa u flut čaši, kao aperitiv ili uz neko hladno predjelo od bijele ribe.